Zdravim stilovima života smanjujemo rizik od nastanka moždanog udara, poruka je s javnih radionica Osječke udruge cerebrovaskularnih bolesnika održanih u Slavonskom Brodu u Gradskoj knjižnici u okviru EU projekta Mislimo o moždanom. Projekt je evo sačinjen upravo zbog toga da bi podigli svijest o važnosti prevencije i liječenja moždanog udara u Republici Hrvatskoj. A u Hrvatskoj je trend pojavnosti moždanog udara posljednjih nekoliko godina i dalje upozoravajuć. Prošle godine moždani udar u našoj zemlji doživjelo oko 8000 ljudi. Kao i u ostalom dijelu svijeta i Europe, moždani udar je, tako i u Hrvatskoj, prvi uzrok invalidnosti u suvremenom svijetu i u Hrvatskoj i drugi uzrok smrtnosti zajedno sa ishemijskom bolesti srca. Znači, trendovi su takvi da u zadnjih 10 godina bilježimo porast kako incidencije, tako i mortaliteta. Međutim, unazad nekih 4-5 godina zabilježen je i blagi pad, a to sve zahvaljujući novim metodama liječenja koje su sada dostupne i u našoj Hrvatskoj. Ključna je primarna prevencija rizičnih faktora na koje možemo utjecati. Kao što su visoki neregulirani krvni tlak, visoka glukoza u krvi, ono što zovemo kolokvijalno visoki šećer u krvi ili šećerna bolest, visoke masnoće u krvi, zatim pušenje, alkohol, eventualno uzimanje psihoaktivnih tvari. Napose bih napomenula debljinu, odnosno prekomjernu tjelesnu masu i loš životni stil, odnosno sjedilački način života. Ali i rano prepoznavanje simptoma, jer svaka minuta može biti presudna. Znači, ono što je današnjim neurolozima i radiolozima jako bitno je vrijeme nastanka simptoma. Mi simptome prepoznamo. Samo je bitno vrijeme, jer vrijeme je mozak. Ako prepoznamo dovoljno rano, ako nam pacijent dođe, na primjer, unutar 3 sata od početka tegoba na naš hitni prijem, mi unutar pola sata dijagnozu s nalazima, posebno s CT-om i snimkom CT krvnih žila mozga, već znamo. Ako je riječ o masivnom moždanom udaru, pacijenta se odmah vozi u Klinički bolnički centar Osijek, s kojim Slavonsko-brodska opća bolnica intenzivno surađuje u spašavanju ljudi koji su doživjeli stroke. Moja poruka je usmjerena svim ljudima, svim stanovnicima našega grada i županije, a napose mlađim radno aktivnim ljudima, da ukoliko je moguće promijene svoj stil života, počnu živjeti zdravije da bi smanjili vjerojatnost od razvoja ove opasne bolesti. Koja može dovesti do niza komplikacija, često i sa smrtnim ishodom. Kad je riječ o posljedicama i invalidnosti, trpi i spolni život. O tome se ne govori puno, no brodski neurolog dr. Dikanović stavlja naglasak na spolno zdravlje nakon moždanog udara. Čest je gubitak u stvari spolnih aktivnosti kao posljedica moždanog udara. Jel? Čak do 2/3 ljudi, jel? Kod muškaraca i više. Jel? Tako da je to vrlo, vrlo velika posljedica kod ogromnog broja ljudi. Jel? A kažem, vrlo malo se o tom priča. I čak se malo priča u javnosti, čak se malo priča u stručnim krugovima o toj posljedici. Uglavnom se govori o ovome što je manje više opće poznato, što sam već naglasio, a ovo je svakako jako bitno. Jel? Na to treba više ukazivati, ali svakako i o mogućnostima rehabilitacije, jer gubitak spolne aktivnosti, upozorio je dr. Dikanović, može dodatno pogoršati psihičko stanje pacijenta. Inače, javne radionice Osječka udruga Cerebro organizira u svim većim slavonskim gradovima, sve s ciljem edukacije građana o prevenciji moždanog udara. U okviru 406.000 kuna vrijednog projekta Mislimo o moždanom, kojega financiraju Europska unija i Ministarstvo zdravstva.